Mi jesmo svjesni, ali neka država bude svjesna u kakve probleme nastavi. Mi ćemo da izdržimo. Neka se pogleda naš predsjednik i neka kaže da li se tako boriš za radna mjesta. Evo, mi se ovako borimo za radna mjesta. Imate porodice kuće? Imamo porodice koje su u velikim problemima kao i mi. Izdržite. Vaše koleginice su ostavile i decu kuće? Da.